Draga djeco, svijet oko nas je kao velika čarobna knjiga. Svaki list, svaki kamen i svaki zvuk skriva priču koju vrijedi poslušati. Danas ćemo otvoriti jednu od tih priča. Ona nas vodi u daleki kraljevski vrt, prepun mirisnih ruža i visokih stabala. A u njegovu srcu živi mali, skromni Slavuj, čiji će glas dotaknuti srce moćnog cara. Udobno se smjestite, zatvorite oči i pustite da vas ova priča ponese. Daleko na istoku, u staroj Kini, nalazila se palača kakve nije bilo nigdje drugdje na svijetu. Zidovi su bili od najfinijeg porculana, bijeli poput snijega, sjajni poput zrcala. Na njima su bile oslikane najljepše slike, planine obavijene maglom, rijeke koje su se izlijevale u slapove i drveće u cvatu. Vrtovi koji su se prostirali oko palače bili su čudesni, puni najegzotičnijih biljaka i rijetkih cvjetova. Puteljci su vijugali kroz sjenovite aleje, a mostići od crvenog drveta prelazili su preko bistrog jezera u kojem su plivali šarani sa zlatnim ljuskama. Ipak, unatoč svoj raskoši palače i vrtova, pravo čudo carevine nalazilo se izvan zidina, u skromnoj i gustoj šumi. Tamo je, skriven među granama i lišćem, živio mali, neugledni Slavuj. Bio je siv, posve običan izgledom, ali njegov je glas bio božanstven. Pjesma mu je bila tako jasna i snažna, a opet nježna i dirljiva, da bi onaj tko bi je čuo osjetio istodobno i tugu i radost. Njegov je pjev bio poput svježeg vjetra u vrućem danu, poput izvora što teče usred pustinje. Car Kine, gospodar svih tih čuda, nikada nije ni čuo za Slavuja. Njegovi dvorani također nisu znali za njega, jer su se bavili raskoši i sjajem dvora, a ne skromnim čudima prirode. Tek kada je iz dalekih zemalja stigla knjiga u kojoj se pisalo o Kini, spomenulo se da je sve u carstvu prekrasno, palača, vrtovi i raskoš, ali da je najveća ljepota ipak pjesma Slavuja. Tek tada se car zainteresirao i poslao svoje službenike da pronađu pticu o kojoj svi govore. Sluge su dugo lutale, ne znajući gdje da traže, sve dok nisu sreli skromnu djevojčicu koja je radila u kuhinji. Ona im je rekla kako svake večeri, kada nosi ostatke hrane svojoj bolesnoj majci, na rubu šume čuje pjesmu koja joj donosi utjehu. Tako su dvorani pronašli Slavuja, po prvi put čuli njegov pjev i shvatili da su doista naišli na čudo. Slavuj je uskoro bio odveden u palaču,
Kada je prvi put zapjevao pred carem, njegova pjesma je bila toliko dirljiva da su oči moćnog vladara zasjale suzama. To nije bila obična glazba. To je bio glas koji je dirao u srce i mijenjao život. Car je bio toliko ganut da je odlučio zadržati pticu. Dao joj je zlatnu krletku i posebne sluge koji su je morale čuvati. U početku je Slavuj rado pjevao, ali krletka je bila tamna i tijesna, a sloboda mu je jako nedostajala. Naviknut na šumu, miris cvijeća i šum mora u daljini, počeo je sve manje pjevati. Njegov glas je postajao tužan, a srce sve teže. U to vrijeme car je primio veličanstveni dar, mehaničkog Slavuja optočenog draguljima. Kada bi ga navili, on je pjevao istu melodiju uvijek iznova, zvonko i pravilno, iako bez duše. Ipak, sjaj dragulja i savršenost mehanizma očarali su dvor. Svi su hvalili umjetnu pticu, a pravi Slavuj je ubrzo bio zaboravljen. Osjećajući se suvišnim, jedne noći je odletio natrag u šumu, u svoju slobodu. Godine su prolazile. Mehanička ptica postajala je sve slabija. Na kraju se pokvarila i više nije mogla svirati kao prije. Mogla je otpjevati tek pokoju melodiju, i to rijetko, uz oprez. Car je u međuvremenu ostario i razbolio se. Ležao je na svojoj raskošnoj postelji, okružen hladnim svilenim zavjesama, dok su mu se sjene smrti približavale i sjedale uz njegovo uzglavlje. Dvorani su pobjegli, ostavivši ga sama u tišini. U toj samoći car je razmišljao o životu koji se gasio u njemu. Tada se, iznenada, kroz otvoreni prozor začuo poznati glas. Na prozorsku dasku sletio je mali, sivi Slavuj i zapjevao svoju pjesmu. Bila je nježna i topla poput proljetnog svitanja, ali i snažna poput oluje. Donosila je slike djetinjstva, miris proljetnih livada i osjećaj života kakav je car gotovo zaboravio. Pjesma je bila toliko moćna da su se sjene smrti, koje su već ispružile svoje ruke prema caru, povukle i nestale, nemoćne pred snagom glazbe. Car je osjetio kako mu se vraća snaga, a dah mu je postao dublji i smireniji. Kada je otvorio oči, znao je da ga je upravo pjesma njegova najskromnijeg podanika, sivog Slavuja, spasila. Tražio je od Slavuja da ostane s njim zauvijek, da živi u palači, no Slavuj je tražio svoju slobodu. Zauzvrat mu je obećao da će ga posjećivati svakog dana i pjevati o svemu što u svojoj slobodi vidi i doživi. Car se složio. Od tog dana postao je blaži i pravedniji vladar. Ljudi su primjećivali promjenu, iako
nisu znali razlog. Samo je on čuvao tajnu. Svake noći kada bi dvor utihnuo i kada bi ga umor pritisnuo, na prozorsku bi dasku sletio Slavoj i zapjevao. Bio je to prijatelj koji je došao iz šume, ne tražeći zlato ni dragulje, već samo da daruje ono što nosi u srcu, pjesmu. I tako je Slavoj, malen i skroman, postao čuvar careva života i njegovo najdragocjenije blago. I eto tako je, dragi naši orkestrovci, naš car stekao prijatelja za život. Ali to se tek moglo dogoditi kada je shvatio da nije bitna vanjština, nego ono što je unutra. Iako je mehanički Slavoj bio prekrasan i svojim izgledom oduzimao dah, bio je prazan i bez duše. Istinsku ljepotu posjedovao je naizgled obični Slavoj. Budimo i mi takvi. Ne sudimo po vanjštini i trudimo se uvijek gledati srce. To je najljepši dar koji drugima možemo dati. Orkestar priča sada vas pozdravlja i želi vam laku noć.